Hrvati su tijekom stoljeća junački branili svoju domovinu pred bijesnim nasrtajima turskih osvajača. Najsjajnija epizoda iz tog razdoblja zbila se 7. rujna 1566. kada je Nikola Šubić-Zrinski krenuo u zadnji juriš iz opkoljenog Sigeta. Više je volio junački umrijeti nego se predati neprijatelju. Bivši hrvatski ban mjesec je dana uspješno branio utvrdu u jugozapadnoj Mađarskoj pred navalom 90.000 turskih vojnika. Sultan Sulejman II. Nudio je Zrinskomu velike počasti ako preda tvrđavu koja mu se ispriječila u pohodu na Austriju. Zrinski je sve ponude odbio, pa su Turci poduzeli više žestokih juriša. Naposljetku se 300 preživjelih branitelja povuklo u središnju kulu, zadnje sigetsko uporište. Kad je i tu kulu zahvatio plamen, Zrinski je odjenuo svečanu odjeću, opasao očevu sablju i u džep stavio 100 dukata da se, kako je rekao, ne žali onaj koji ni mrtvo tijelo bude plijenio. Nedugo nakon toga, mala je četa provalila iz grada na čelu sa Zrinskim i Lovrom Juranićem, koji je nosio zastavu. Sa sabljom u ruci poginuli su svi branitelji, osim sedmorice. Sulejman nije dočekao pad Sigeta. Umro je 2 dana prije, što je vezir Mehmed Paša Sokolović prikrio da ne bi došlo do rasula turske vojske. Iscrpljeni Turci povukli su se u Beograd, izgubivši kod Sigeta 20.000 ljudi. Dok se vodila borba na život i smrt, nekoliko carskih vojski mirno je čekalo razvoj događaja umjesto da pomognu junačkim braniteljima. Iz tog nemilog doba postoji izreka Bog je visoko, a kralj daleko. Kao stalni podsjetnik na to da se najbolje pouzdati u vlastite snage, ma kako teško bilo.